Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Vi pratite emisiju Razgovor s načelnikom općine Primošten, a s nama je gospodin Stipe Petrina. Gospodine Petrina, dobra večer i dobrodošli u emisiju. Dobar večer vama, dobar večer vašim gledateljima. Evo, čini mi se nekako da se nismo vidjeli skoro pa cijelo ljeto. Pa dosta dugo se nismo vidjeli, ali nema veze. Evo, sad se vidimo pa moramo popričati. Zato ćemo imati danas puno tema za razgovor. Za početak, kako ste? Pa izvrsno sad. Mislim, ne mogu se požaliti. Sve u redu. Eto, drago mi je. Za sada na svim poljima. Neka tako onda i ostane. Mislim, drvo. Evo ovako, gospodin Petrina. 21. rujna bio je prosvjed u Zagrebu. Povod prosvjeda je bio upozorenje i ukazivanje svim razinama državne vlasti na odnos mađarskih okupatora. Pa evo, sad vi nastavite malo kako je prošao taj prosvjed, kako je bilo? Sam prosvjed je prošao izvrsno. Tehnički i mještani su se odazvali. Novina u prosvjedu je bila to što smo na prosvjed odveli Puhački orkestar Primošten, još pojačan sa dosta novih svirača koji isto su jako ogorčeni na tu privatizaciju Primoštena, odnosno hotela Primošten, i koji su inače ogorčeni na situaciju. Prosvjed, kao što ste vidjeli, započeo ispred DORH-a iz razloga što svi dokumenti ukazuju da je DORH najveći krivac. Dakle, Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, umjesto da štiti interese Republike Hrvatske, po svemu sudeći, ona je namjerno prodala dio teritorija Republike Hrvatske. Jasno je, DORH sam to ne bi mogao izvesti. To je bilo tada sa vladom Ivice Račana. Dakle, 2002. godine, nekih 15. osmog mjeseca. I prosvjed je zamišljen, u cijelosti je uspio od DORH-a. Nismo se puno zadržavali, ono posljednje zbogon pravnoj državi. Ja je dan danas iza toga stojim. Išli smo, pogrebna povorka išla Gajevom, gori do trga. Išla je uz Radiće u Pavla Rajića, pa te stube Zaharijeve gori do Markova trga. I tu smo isto održali par tih prigodnih govora, osvirali par posmrtnih tih marševa i završili smo sa tišinom. Ona silencija od Nina Rose iz filma Odavde do vječnosti. Puno simbolike. I kad je jedan naš sumještanin, inače je bubnjar u grupi TBF, Nikola Vidović, počeo svirati tišinu, vjerovali li ne, gori na Markov trgu je bilo dosta svita, uključujući turiste, pretpostavljam Korejci i Japanci. Bilo je nešto i saborskih zastupnika koji su se tamo krili. Kad je počeo svirati tišinu, vjerovali ne, svi su se ukipili. Doslovno su se ukipili. Po meni, prosvjed je postigao svoju svrhu. Danas više nitko u Hrvatskoj ne može reći ne znamo što se dešavalo, koji su razlozi zašto je održan prosvjed. 21. odnosno 22. godina teče kako kupac nije ispunio niti dijelić obaveza koje je preuzeo iz ugovora o kupoprodaji iz 2002. godine. Pitanje za gledatelje, pitanje za vas, pitanje koje sam ja postavio i u svom obraćanju DORH-u na tom prosvjedu. Može li
biti vlasnik temeljem kupoprodajnog ugovora onaj koji nije platio kupoprodajnu cijenu. Jeste dobili odgovor od ORAH-a? Ne, dan danas nismo dobili odgovor, ali smo u međuvremenu dobili stik sa nekih 1500 stranica ultra kompromitirajućih dokumenata i dokumentacije koja kompromitira u cijelosti DORH od 2002. godine do dana današnjega i sve vlade poslije vlade Ivice Račana. Ali to mi znamo, recimo, sve vlade poslije od Ive Sanadera, gospođe Jadranke Kosor, Zorana Milanovića, pa i kad sam bio ja u Saboru 2015-16, svi su upoznati s tim. Ali svi vam bježe od toga ko vrag od tamjana. Zadnji razgovor je bio nekih mjesec i po dana, dva prije prosvjeda, u sedmi mjesec, smo bili u CERP-u, Centar za restrukturiranje državne imovine. Sastanak je bio jako konstruktivan. Najjača ekipa iz CERP-a i najjača ekipa iz općine Primošten, pojačano sa gospođom Kotarac kao zamjenicom župana. Županija je isto zainteresirana da se taj problem riješi. I sastanak je 3 sata traje. Zaključeno je na tom sastanku da je CERP voljan razriješiti pretvorbu Primoštena d.d., ali ne može sam. Dakle, i oni kažu da je ugovor o prodaji tih dionica i ugovor o praćenju izvršenja ugovorenih obaveza pratio, odobravao i usmjeravao DORH. Dakle, gdje kod okrenete, DORH je umočen. I dogovorili smo se da je nužan jedan sastanak, predstavnik vlade, jer CERP je dio tijelo vlade. Dakle, vlada, CERP, DORH i općina Primošten. Moj prijedlog je bio i sada je, a i našli smo u tom dokumentu gdje se traži da li postoji mogućnost za raskid ugovora od 2005. i 2006. postoji. Moj prijedlog i sada, ja to zastupam od početka, da se ugovor sa Diamant Marine, odnosno sa Mađarima, raskine. Raskine se da se eventualno ide. Naravno da će to biti sudski spor ili arbitraža iz razloga što nisu nijedan važan, nijedan konkretan, odnosno nijednu konkretnu obavezu iz ugovora nisu ispunili, što je više nesporno. Zašto je u zadnje vrijeme, mislim zadnju godinu dana, eskaliralo to? Zato zašto je općina Primošten se dokopala, mislim, dobila je dokumente od Ministarstva državne imovine i CERP-a, u kojemu jasno se kaže od deset elemenata iz kupoprodajnog ugovora koji su bili uvjet za prodaju Primoštena d.d., 5 najvažnijih nije ispunjeno. I to jasno stoji sa potpisom i pečatom odgovornih, odnosno sa pečatom državnih tijela i potpisom ovlaštenih osoba. I to je problem. I ako je to tako, što čekate? Imate 2012. godinu kada kupac prijeti vladi Republike Hrvatske. Da će ih tužiti da vlada, odnosno da nasljednik Hrvatskog fonda za privatizaciju, ne ispunjava ugovoreno. To je toliko bezobrazno, toliko drsko, toliko smiješno, jadno. 2011. godine učestvujemo na razgovoru sa Jadrankom Kosor, koja na taj sastanak nije mogla radi prije dogovorenih obaveza, pa je bio gospodin, prvi put to govorim, mislim, Domagoj Milošević, tada zamjenik premijerke i ministar gospodarstva. I sad slušajte, ja sam uspio okupiti, odnosno dovesti za isti stol te mađarske vlasnike
još neki gospodin, ja ga ne znam, ali pretpostavljam u stvari da je on stvarni vlasnik. Dakle, sad dolazi u sumnju da li su uopće Mađari vlasnici. Razgovor je traja jednu sati, 20 sati i po. Od tih sati i po Mađari su vrijeđali, ali doslovno vrijeđali, omalovažavali vladu Republike Hrvatske. Osobno su omalovažavali zamjenika premijera, ministra gospodarstva i svih. To je takva razina bahatosti. Mislim, vi stanete, ne možete vjerovati svojim... Ne možete vjerovati šta se dešava. Dakle, kupili ste nešto, dobili ste više od onoga šta ste kupili, uknjižili ste se na preko 250.000 kvadrata koje ni nisu bili predmet prodaje, niste ništa ispoštovali, niste ništa riješili i još se tako ponašate. Mislim, zaprepašćujuće. Na kraju, Domagoj Milošević, jedna rečenica koja je, mislim, teški horor, obraća se meni nakon cili pokisa i kaže: ovaj problem rješavat će sljedeća vlada. To je bio svibanj 2011. 2011. došlo je do promjene na čelu države, pa je došla vlada Zorana Milanovića. Naravno, drugi, treći mjesec odmah smo tamo išli, onda je bio audio, taj nasljednik, ne znam, Agencija za upravljanje državnom imovinom, DUDIO, AUDIO, CERP, ko zna, uvijek se mišaju, ali primorite ostaje isti. Nije ni taj problem toliko važan. Primjerice, pitanje svih pitanja. Zašto je uopće prodan Primošten DD na taj način? Natječaj je bio javan, mislim, koji sve što je u Hrvatskoj javno. Na taj natječaj, pazite, javili su se tri ponuditelja. Baš smo neki dan u Primoštenu razgovarali o tome. Javila se ta Dijamant Marine, firma koja je osnovana 15-ak dana u Zadru prije nego šta je dobila Primošten. Javila se Terme Čatež, regionalni gigant u turizmu kojima je turizam ono glavna i jedina grana. Sa Termama Čatež, oni su obratili općini Primošten, održali smo dva sastanka po jednu 7-8 sati. Oni su isto došli u najjačoj ekipi, samo ja sam tada rekao: mi se slažemo sve sa vama, ali mi nemamo nikakvu moć odluke, mi ništa ne odlučujemo. I po meni, ta bi bila kombinacija najbolja za općinu Primošten stanovnike. Jer oni bi sve što nije bilo usko veza, ima ja taj predugovor koji smo potpisali, nažalost nikad do njega nije došlo pravog ugovora. Sve što nije usko vezano za hotelijerstvo, za turizam, to bi oni bili darovali jedinici lokalne samouprave. Sve. U tom trenu da je to došlo, u stvari to je Primoštensko, samo je na ovaj način oteto. I treći ponuditelj je bio Sun Sailing. Za gledatelje koji nisu upućeni, Sun Sailing je svjetski gigant u turizmu, posebno u nautičkom turizmu. I malo kasnije sad dobija njihovu ponudu, to je paf. Kad smo vidjeli ko je sve se javio na natječaj, ko je taj Dijamant Marine, osnovno. Jedno 10, 15, 20 dana, ja sam rekao, ovi će dobiti. Kako ovi? Bilo je malo začudno. Pa niko se ne bi javlja na natječaj, osniva firmu, ako nije siguran da će dobiti. I ono, bum, iznenađenje, Dijamant Marine. I od tada počinje naša kalvarija sa više manje toplo-hladno razdoblje. Dakle, u ovom trenu Primošten je jako u nezavidnoj situaciji što se tiče tog Primoštena DD. Oni se jako prijete. Izuzetno su bahati i bezobrazni. Čak
Pazite, oni su poslali su snimatelja svoga gori na prosvjed. Misli kako se pobili se ja i vi tako u Mađarskoj ponašali. Samo je to pitanje za sve one koji brane Mađare. I sve one koji su na strani Mađara. Bili se ja i vi tako ponašali u Mađarskoj. Dakle, oni su poslali svog snimatelja u Zagreb i oni su sve pregledali i ko je koristio usluge njihove praone, Cirus, tamo kako se zvala. Oni čim su se vratili, otkazali su mi aranžman. Mislim, pa ko komu treba zapićati nogu i opaliti nogu gudicu, pa to su primoštenci koji trebaju opaliti nogu gudicu Mađari. U što se ova država izrodila? I onda imate, ne znam, obljetnice 113. prve, mislim. Od koga smo se odbranili i komu smo se predali u ruke? I to je jako pitanje. No, međutim, kažem, nećemo stati. I dakle, kao što vidite, taj primošten ded, to je vitalna komponenta opstanka općine. Dakle, još ćemo pokušati, s obzirom na ovu svu dokumentaciju, kažem vam, koju smo dobili, koja je jako kompromitirajuća, jer ukazuje doslovno da su svi od vlade, fonda za privatizaciju, DORH-a, županijskog državnog odvjetništva, Šibenik, građanski odjel, da ne spominjem imena, jako umočeni u tu korupcijsku aferu prodaja primoštena. Rećemo, građani, posebno županije Šibensko-kninske, svi znaju u ovom plinskom biznisu šta je zapukla afera. Mislim, taj plinski biznis i ta afera, biznis je mala beba za privatizaciju hotelske, tog primoštena dede. Zašto to kaže? Zato zašto je to plaćeno 1.600.000 kuna, pazite, 1.600.000, to nije onda mogli, niste mogli jedan kafić kupiti. 1.600.000 kuna, 22 godine se radi marina, kamp, hoteli koji su u obnovi i minimalno je profit 5-6 miliona, to je najminimalnije, nek je 5, to je 110 miliona eura, pardon, 110 miliona eura i sada u četvrtom mjesecu bila je ponuda, to je ista informacija došla do nas, da se primošten DD u stanju kako on jeste, za njega je ponuđeno 265 miliona. Dakle, uz ovih 110, 260, zar to nije višestruka vrijednost veća od te sve filmske, ove plinske afere koje se već godinu dana zabavlja cijela Hrvatska. Pitanje, zašto uopće ni jedan medij, ni jedan portal neće da piše o privatizaciji primoštena? Zašto neće da pišu primjerice kako autokamp Primošte Adriatic koristi 60 tisuća kvadratnih metara pomorskog dobra protivno koncesiji koju je dobio samo za jedan dio, a ostalih 40 uopće se ništa ne plaća. I to su pitanja. I ako se poslije ovoga, još ćemo se jedan put obratiti pristojno i gospođi Zlati Šipek i gospodinu Andreju Plenkoviću, pa onda dalje ćemo vidjeti, dalje ćemo osmisliti. I ove godine što su oni otvorili hotel 17.6., to je iznuđeno. Tako da ne bi se oni obmanjivali javnost. Evo da bi poboljšali sezonu, mislim, koji se to hotel otvara 17.6., i onda se tek skuplja personal. I ove godine su zatvorili 1.10. Primjerice, prošle godine su imali 12.000 rezerviranih noćenja kada su zatvorili. I to su sve poništili. Dakle, isključivo mržnja prema domicilnom stanovništvu, kupe tu par naših tih, biću pristojan pa neću ništa govoriti, koji rade, mislim, domaći izdajice, ako su Turcima ruke krvave do lakta, Poturicama su krvave do rame. Dakle, ako su Mađari umočeni u kriminal do lakta, naši
Mađaroni su umočeni u to do ramena. Dakle, nisu oni otvorili hotel šta su htjeli. Ne. Neke akcije, neki potezi koje pokretala općina Primošten izgleda da su rodili plodom. I zato treba biti jako uporan. Jer neće se oni odreći najljepšeg kutka Srednje Dalmacije. I molio bih gledatelje, ne treba ništa da se ono narijeć. Neka malo provjere, promisli o toj temi i neka bezrezervno stanu na stranu Primoštena, Županije Šibensko-kninske i Republike Hrvatske. Evo, gospodine Petrina, možete li malo prokomentirati što župan Marko Jelić ide na parlamentarne izbore? Pa nema tu šta puno komentirati. Svak može izaći na parlamentarne izbore. Samo ja osobno mislim sa informacijama koje ja imam da je Marko Jelić prokockao svoju priliku danom kad je došao do župana. Mislite li da je on HDZ-ov igrač? Ne da mislim, ja to znam. Jer to jako dobro znam. Pa znam pojedinosti kako i na koji način je Marko Jelić došao iza gradonačelnika Knina, ali to je već prožvakana tema, ali da je Marko Jelić normalan čovjek, korektan i pošten, Marko Jelić je mogao svoju ambiciju ostvariti, to što sad želi biti ministar znanosti. Ali Marko Jelić, ja sam ovdje govorio, pa ću ponoviti, notorni lažov, notorni prevarant, jako veliki pohlepnik na novac koji mu ne pripada i mogu jasno reći, evo, čovjek koji je fiktivnim ugovorima sam sa sobom, pazite, ovo su teške riječi. Složit ćete se i vi, a složit će se i gledati. Dakle, čovjek koji je sa fiktivnim ugovorima sam sa sobom, dok je bio dekan na veleučilištu u Kninu, izvlačio novac iz tog veleučilišta i isplaćivao ih sam sebi. Možda mu je to moglo proći do 2014. godine, dok nije došao nadzor iz Ministarstva znanosti. I taj nadzor, naravno, koga sam na 57 stranica, koji je u mom posjedu, kompletan sa potpisom, jasno kaže da sve što je to činio Marko Jelić je nezakonito. Da ne idem u detalj. Sad je pitanje i da je suprotno zakonu i uredbi vlade. Mislim da je ta 57 stranica, da svih ne citira. Dakle, jasno je rečeno, Marko Jelić je kao dekan uzimao novac koji mu ne pripada. Ali ja uvijek kažem, osoba koja je jako pohlepna na novac koji mu nikako ne pripada. E sad je pitanje, nije to kraj. Pitanje, a ja sam se obratio veleučilištu u Kninu, koje i danas šuti, da li je po utvrđenju nadzora od strane Ministarstva znanosti, a utvrđeno je da su te isplate nezakonite, da li je taj novac vraćen veleučilištu? Jeste dobili kakav odgovor? Ne, dobit ću ja odgovor, bez brige budite. Tvrdoglas, a ja i uporan. Nisam zaista, mislim, Dalmatinac. Dobit ću. Dakle, to je pitanje. Pa ako zovete ili vi, ili gledatelji, ili pita, ok, upitajte Marka Jelića. Gospodine Jeliću, jeste li vratili taj novac koji ste nezakonito sam sebi isplatili po ugovorima koje ste sami sebi, sam sa sobom sklapali? I to je to. Ali vidite da je Marko Jelić bio častan čovjek, sa dobrim namjerama, šta se kitija ono za javno dobro, to dok je udruga bila tih nezavisnih načelnika i gradonačelnika, mi smo bez problema mogli samo u Županiji Šibensko-kninskoj
da se nešto ove 2,5 godine napravi, dobiti 2 saborska mandata. To svak vidi. I onda udruženi sa partnerima i ostalog dijela dete izborne jedinice, sigurno je još jedan mandat. Imati klub zastupnika u Hrvatskom saboru. A to znači barem 5-6 milijardi novca iz državnog proračuna koji bi se slili u jedinice lokalne samouprave Šibensko-kninske županije. Ali Marko Jelić je to prokocka, vidjet ćete u budućnosti na koji način, na koji način. I vidite da se i njegova prijateljica, ona dekanica poljoprivrednog fakulteta u Zagrebu, koja se isto prijetila novinarima šta objavljuju njezine skandale, Marko Jelić se sa svima takvima druži. Pa onda načelnik Murtera, eto to je društvo koje se skuplja oko Marka Jelića. Prekosutra je sjednica županije, 21. sjednica županijske skupštine. Jedna od točaka je i rebalans proračuna. Ja već tražim, već na 20. koja je bila u Kijevu, ja sam tražio, on je najavio da će biti taj rebalans. Mislim, to je njegovo zakonsko pravo i to zakonsko pravo treba poštovati. I ja sam, koliko ko nekomu izgleda to čudno, rigidni legalist. I ok, sazvat ćemo sjednicu, zato je ova sjednica 21. dosta brzo sazvana. Ali molim te, kad bude taj rebalans, pozovi svoje koalicijske partnere, jer kako ćeš sam odlučivati od rebalansu, a onda mi sutra dižemo ruku za ono što ne znamo. Valjda imaju koalicijski partneri nekih potreba za rebalans. Ne, nije zvao. Onda sam preko pročelnice njegovog ureda, isto već 2-3 puta tražio, on se oglušio. Dakle, u 2,5 godine mandata župan Šibensko-kninski Marko Jelić ni jedan jedini put nije pozvao predsjednika županijske skupštine da dođe da razgovara i svoje koalicijske partnere da razgovaramo kojim smjerom i na koji način treba ići županija Šibensko-kninska. Kakav je njegov odnos sa dožupanicom Iris Ukić-Kotarac? Pa mislim da nikakav, jer Marko Jelić je jedan samoživ, umišljen, ne baš osobito pametan i bistar čovjek, a čija titula, što se tiče profesora, je apsolutno upitna. Ali ja, nije to ništa novo, ja to njemu jasno rečen. Marko Jelić misli da je popija pamet cijelog svita, ali mislim, rezultati ukazuju sasvim suprotno. Da, mislite li da je on svojim postupanjem opravdao povjerenje birača? Marko Jelić ne može ničije povjerenje opravdati osim svoje i sve on što radi isključivo je vezano za njega osobno. Dakle, sve za sebe, ništa za javno dobro. I to je definicija Marka Jelića. Ali Marko Jelić je sažvakana tema. Pa, mislim, oslušajte Vox Populi, glas naroda, razumite. Ja se krećem u dosta različitih slojeva društva, socijalnih kategorija. Niko ne priča lijepo o Marku Jeliću. Marko Jelić da je bio normalan čovjek, sigurno bi bio ostvario svoju ambiciju, a ovako je jako upitna. A vidit ćete i zašto. Evo, da pitane, što mislite evo, o njegovoj stranci i kakav uopće rezultat predviđate? Šta mislim? O stranci njegovoj, AP-ovoj stranci. Pa svi... iza Marka Jelića, vidjeli ste jučer, bio je u Dnevniku 10 minuta, ono nitko od vas, od nas ne može dobiti. To posebna organizacija kojoj pripada gospodin Ivica Reko i Bruno Ilkić i Vitomir Šimić i Karadžić i još ta bagra, doslovno bagra, ali nije to ništa novo.
Dakle, Marko Jelić, ja o njemu i o njemu i krugu oko njega ne da uopće ne mislim, ali ako mislim, onda mislim sve najgore. Ali to je društvo koje će samo napraviti loše, u to budite uvijek. Koji u županiji? Koje će napraviti loše, koje posije sjeme razdora i koje ništa korisno neće napraviti. Nikada. I jednaka stvar s Mostom. To je ista skupina koja je sada ocijenila, ali to ja govorim od 2015. godine. Dakle, to je jedna skupina, onda smo je nazvali Opus Dei, vidimo da je to ostalo isto, koja je u početku s Mostom išla na isključivo desno biračko tijelo. I onda je došlo do loma između Mosta, njih i došlo je do loma iz razloga što Most nije smio raditi što je radio. I onda je novi politički trend u biračkom tijelu, vidjeli ste na lokalnim izborima, odjedan put je ekspandirala nezavisna scena, odnosno nezavisni kandidati. I onda 2017. godine kaže ta družina junaka, predvođena Ivice Reljkovićem, to je najveći štetočinja u hrvatskoj politici. Pa vidite da je Smota i to Puljka i tu Marijanu Puljak, koji su se primjerice 2015. grozili. Imate i na YouTube-u dan danas kako Ivica Puljak šta govori o Reljkoviću, ali danas su to kompanjoli najbolji. I dakle, oni su vidjeli da je gro biračkog tijela, više gadim se sve stranke, okreću se nezavisnim tim listama, nezavisnim kandidatima. E, onda je osnovana udruga nezavisnih načelnika, gradonačelnika. I mi smo, ja sam osobno bio tu i gospođa Kotarac, čak smo i financirali to. I financirali smo i pomagali. Jer nama je uvijek bio interes da lokalne sredine, dakle, da jedinice lokalne samouprave dirigiraju i usmjeravaju svoj razvoj. A regionalne jedinice i nacionalna država da im u tome pruža administrativnu i ovu tehničku potporu. Dakle, nužno je, ne more vam znati premijer šta se dešava u Šibeniku i Primoštu. Pa vi morate to pokazati, a on vam mora dati svaku moguću potporu u skladu sa zakonom i mogućnosti. I onda se dešava to što se dešava. Prvo centar, naravno mi smo oma otpali, mi smo bili korisni idioti. Nas tu 10-15 koji se nismo slagali s tom politikom. Onda je odjedan pušla Marijana Puljak, ona jako voli Reljkovića još, ponavlja iz 2015. Onda je došla gospođa Orešković, onda je došla Marko Jelić, pa su trebali imenom i prezimenom, pa su se razišli itd. itd. Ali ja uvijek kažem, što je cilj svega toga? Cilj je jako jednostavan. Jednak je koji 2015. sa osnivanjem Mosta. Nije cilj Mosta ili ovih grupacija koje osniva ta družina zla, predvođena Ivica Reljković, da se osvajaju saborski mandati. O ne. Ali ako se desi da se osvoji taj mandat, onda je to super. Cilj je ogaditi i ukazati biračkom tijelu, vidite, svi su isti. Zašto? Jer onaj dio koji glasa za te nove opcije, po meni to je najkvalitetniji dio biračkog korpusa. I to su protestni glasači. I oni najviše razmišljaju i oni nisu vezani za jedno stado. Poslije ovoga, ako se oni razočaraju, primjerice, razočara se u Most, razočara se u Centar, razočara se u Marka Jelića, šta on postaje? On postaje birač abstinent. Ne izlazi više na izbore i šta se dešava? Naglo raste postotak ovih lažnog polariteta SDP-a i HDZ-a. I zato oni dobivaju izbore.
A ovi protestni birači, koji su postali birači abstinenti, gdje su oni? Njih 500.000 napušta Hrvatsku i oslobađa prostor za ko zna koji i čiji cilj. Imate isti slučaj kao Primoštena s Mađarima. Isti je modus operandi. Uništi one, i Slavonija isto. Ako se sjećate Tihomira Oreškovića koji je sad ponosan bio, pa je reka, našli smo kupca za 10.000 hektara poljoprivrede. Mislim, majmun, mislim, ej, razmišlja, ko to prodaje zemlju? Niko. Niko. Ja, imate isto moje izlaganje u Saboru samo. Koga to zanima? Evo, gospodine Petrina, došli smo skoro do kraja naše emisije. Pa evo za kraj, jel možete još reći par riječi o dokumentarnom filmu koji se snima? Pa, taj dokumentarni film će, bar je za sada radni naslov, kronologija jedne pljačke, kronologija nacionalne izdaje. A tiče se upravo onomu što smo u prvom dijelu emisije govorili, privatizacije Primoštena d.d., u kojoj će se pokušati razgovarati sa svim učesnicima. Film će trajati između 35 do 50 minuta i mislim da ćemo s tom tematikom obilaziti sva mjesta i sve sredine koje će nas želiti, koje će nas htjeti primiti. Jer mislim da je Primošten d.d., da je to modus operandi privatizacijske pljačke. Eto, onda jedva čekamo da vidimo taj dokumentarni film. Eto, hvala vam što ste bili gost u našoj emisiji i vidimo se u sljedećoj, ubrzo. Hvala vama, pozdrav i ugodna večer gledateljima televizije Šibenika. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Razgovor s načelnikom općine Primošten. Hvala vam na pozornosti i srdačan pozdrav.